Dobar dan, ovo je 62. Gimp tutorial. Jedna gledateljka je htjela da vidi kako da napravi sliku kao sa ovog linka ovdje. Sad ću da učitam tu sliku u Firefox. Dakle, otprilike kako se prave ovakve slike. Kao što vidite, ovdje ima neka silueta kao nekog profila lica i ne znam koliko ću uspjeti da napravim tu siluetu jer nisam baš tako dobar crtač, ali probat ću da napravim nešto približno tome. Ja sam ovdje već spremio jednu sliku, koristio sam ih je već nekoliko puta u prethodnim tutorialima i učitat ću tu sliku u GIMP. Evo, slika se učitala, slika je već odvojena od pozadine. Kako da odvojite sliku od pozadine, to sam već objašnjavao u prethodnim tutorialima. Tako da se sad ne zadržavam na tome da ne bi pretjerano odužio tutorial. Sada ću napraviti novi layer, bit će foreground color. I taj layer ću staviti ispod ovog layera ovdje. Sad ću ovaj layer prebaciti da bude crno-beli, to jest u nijansama sive, kliknut ću na colors, desaturate i izabrat ću nekad ova tri režima koji mi trenutno najviše odgovara. Ajde, recimo neka bude ovaj. E sad ću da napravim ovdje neku siluetu, sad da li će uspjeti da bude kao ona silueta nekog lica iz profila, vidjet ćemo, nije ostalo ni bitno, samo ću vam pokazati princip kako se to radi. To možete uraditi na više načina. Ja ću najpre kliknuti ovdje desnim tasterom i kliknut ću na Add Layer Mask, da bih dodao Layer Mask, bit će White Full Opacity i na Layer Masku ću sve da radim. Kao što rekoh, to možete raditi na više načina te siluetu, možete uzeti četkicu i naravno sa većim brašem i uzeti i ovako praviti neku siluetu ovdje. Ja ću ovaj put raditi uz pomoć pat alata, pošto sam retko koristio sad pat alat, mislim možda jednom ili dva put samo. Kliknut ću na Create New Path. Ok. Uključit ću vidljivost patu i uradit ću dupli klik na pat da bi mi se pojavila ova ikona ovako da bih mogao da crtam linije. Pritisnut ću ovdje levi taster miša i držat ću pritisnut levi taster miša da se ovako izdvoje ove dve bezireve krive. Zatim ću kliknuti ovdje, isto to, i kao što vidite mogu da napravim jednu krivu liniju. Kasnije mogu da ispravim po želji. Isto ću to uraditi i ovdje. Napravit ću nekoliko kontrolnih tačaka. Tu kasnije, sad ovo izgleda bez veze, ali ću kasnije to sve da ispravim. Ovdje i recimo i duž ruke ću idem sa ovim linijama. E sad, pošto sam nacrtao osnove linije šta mi treba, klikom na neku od ovih kontrolnih tačaka mogu da menjam ove linije. Samo da vam napomenem da ste kliknuli samo jednim klikom miša, dobili biste samo jednu tačku i jednu pravu liniju i ne biste mogli da menjate ove linije, ove bezirjeve takozvane linije. I sad ću ja probati da napravim neku siluetu ovdje, ne znam koliko ću biti uspješan, vidjet ćemo, nisam baš toliko dobar u crtanju, pogotovo ljudskih linija, ali probat ću nešto da izvedemo ovdje da bude na to pristojan izgled. Ovdje da će da bude kao nos ovdje. Evo, recimo ovako nešto.
Zašto radim sa bezerjevim linijama, to je sa pat alatom, zato što mi pruža ovako finu kontrolu, kao što vidite da dobijem neke prilično ravne linije i fino zaobljene. Kao što rekao, možete ovo postići na više načina. Ako imate minu ruku i dobro crtate, možete to nacrtati i slobodnom rukom sa četkicom, ali evo za ovaj primjer već ćemo ovako sa pat alatom. Ako slučajno kliknete negdje sa strane i dobijete ovako neke bezerjeve linije, možete slobodno ih skloniti negdje sa strane. Ovdje oko brade, ovako nešto ću da dodam. I dobro, bitno je da se napravi neku kao siluetu lica ovdje sa strane, ovaj ostali deo nije toliko ni bitan, samo ću da ga docrtam ovako da otprilike ide. Inače, ovu sliku sam već koristio više puta. Ova slika je u stvari renderovana u Blenderu. Link odakle sam preuzeo objekat za Blender 3D možete vidjeti na ekranu. Opa, sad sam ovdje pogrešio. Nešto ima još malo pravi probleme, ali dobro. Malo prekida. Nacrtao sam pat. Dobro, sada ću još docrtati ovdje samo nekoliko još linija da bih otprilike zatvorio ovaj deo i samo da izbacim ovo napolje, ovo mi nije potrebno. I kliknut ću na ovu ovdje ikonu gdje piše Path to Selection. Vidite, kad sam kliknuo ovu ikonu Path to Selection, dobio sam jednu selekciju koja ide ovuda i po ivici ove linije. I sada ću da se prebacim ovdje na layere i kliknut ću na layer mask i prebacit ću crnu boju. Zatim, pošto mi Path više nije potreban, izbrisat ću ga i uklonit ću selekciju. Kliknut ću na Select None. Evo, otprilike ja sam dobio ovdje neku grubu siluetu nekog kao lica, kao otprilike nešto slično kao na onoj slici i sada ću da blurujem layer mask da bi ovi prelazi ovdje bili blaži. Kliknut ću na Filters, Blur, Gaussian Blur i sad ovdje ću malo da eksperimentišem, recimo. Ajde, recimo probam sa 20, pa ćemo vidjeti kako će biti prelaz. Malo ću da smanjim prelaz, kada ću na Edit, Undo, ponovit ću. Pa smanjit ću recimo na 10, ovo bi trebalo da bude ok. Evo sad smo dobili siluetu, a još malo da smanjim. Ajde, neka bude 5. Ovo bi moglo da prođe. Dakle, pošto nas interesuje samo lice, u pomoći ovog ovdje crop alata, i sad ću samo ovaj deo ovdje gdje je lice. I kliknut ću u sredini i dobit ću ovakvu sliku. A sada ću layer i layer mask da pomerim malo u desno. Dakle, kliknu sam na layer i u pomoći ovog alata ću malo da pomerim u desno i držat ću CTRL taster da mi ne beži gore dole, već da ide po X osi u desno. Recimo ovako nešto i malo da proširim ceo ovaj kanvas na levu stranu. To ćemo raditi ovako image, pa na kanvas size. Recimo nekak za 100 piksela ću da proširim, nekak kanvas bude 700. I pomerit ću u desnu stranu sve ovo i kliknut ću na resize. Samo ću prvo layer da proširim na veličinu slike. Kliknut ću desni taster i layer to image size. I sada ću samo da provučem ovdje crnu boju na ovaj donji layer.
Sve mi još malo zeza, pa morat ću uskoro vratno da menjam više. I sad možete da poželite ili da ovdje ispišete neki tekst. Naprimjer, GIMP tutorial. I povećat ću ovaj font, recimo ovako što neka bude. Postavim taj tekst negdje gdje odgovara i još jedna stvar koju možete da uradite, a i ne morate, u zavisnosti od potrebe, je da malo podesite kontraste na ovoj slici uz pomoć CRS alata, odnosno prvo ću napraviti još jedan layer, kopiju ovog layera i na kopiji layera ću to da radim. Jer kao što znate, CRS alat je destruktivan, pa je najbolje da napravim duplu kopiju layera gdje radim CRS. I kliknut ću na OK. Dobro, to je bilo sve za ovaj put. Zahvaljujem se gledateljki što je tražila ovaj tutorial i dala zanimljivu ideju za tutorial. Hvala na pažnji i doviđenja.